Čuo sam, da. Čujem sve što se u eteru, čujem sve, prepoznao sam njegov strah, njegovu paranoju, ne znam što bi to više izgovorio. Pa sad sam na aktualnom satu pokazao samo jedan mali djelić što je Srpsko narodno vijeće i vladin ured za manjine izdali knjigu od 650 stranica krajina 1991. 1995. godine. Da javnost cijela zna, to je plaćeno novcem hrvatskih poreznih obveznika, to nije plaćeno novcem Andreja Plenkovića. Ta knjiga je tiskana u Kragujevcu. Recite mi, zar nemamo mi u Hrvatskoj tiskare koji mogu tiskati tu knjigu? Znači, naš novac je otišao radnicima u Kragujevac, tamo je plaćeno i vraćeno u knjižare u Zagreb, pored HDZ-a, kod džamije sam je kupio. Tu sam knjigu pročitao, to je pamflet. To je pamflet, ali da sad kažem i jučer što se dogodilo na ovoj polulegalnoj televiziji, kako bi rekao Andrej Plenković, što je dno dna od izjava, mislim, na N1 televiziju, gdje je Milorad Pupovac u TNT-u izjavio da je on spriječen da dođe u Vukovar, u stvari da je se on uplašio doći u Vukovar jer su mu rekli da će ga baciti u Dunav. I još je povezao tu perfidnu njegovu laž, povezao je s tim da je rekao da su ga tamo čekali neki čudni ljudi sa čudnim oznakama i navijači Bad Blue Boys. Notorne dvije laži se izgovaraju u eter. Krivo mi je za novinarku, ja sam je nazvao poslije emisije i ukazao sam je na to. Ukazao sam je na to. Profesionalno novinarski, kad je rekao nekome je htio baciti u Dunav, to je prijetnja smrću. Trebalo je pitati tko vas je to htio baciti u Dunav. Gdje je ta izjava? N1, koliko znam, bila je u Vukovaru 17.11, bila je i 18.11. I čuli ste ovdje sve izjave što se toga tiče sprječavanja u Hrvatskom saboru, te njegove manipulacije i zapravo izjednačavanje žrtva i agresora. Jel sam ikad rekao da ću nekog baciti u Dunav? Rekao sam samo, staćemo u živi lanac, ako će nas policija voditi u pritvor, nek nas slobodno vodi prvo mene. Nikakve prijetnje nismo uputili. Ali sad vama novinarima kažem ovdje, svi će izbori proći do 17.11. ove godine. Neće ga opet baciti. Neće ga opet baciti, ja ne moram biti u Hrvatskom saboru, ali ga on opet neće baciti. Nije tu stvar da je pijetet prema žrtvama, bilo kojim žrtvama, bilo kojim žrtvama naglašavam, nego to je izjednačavanje žrtve i agresora. To je ova knjiga koju sam sad pokazao na 650 stranica, koja je tiskana s našim novcima, to je taj projekt srpskog sveta. Gledamo što ruski svet radi u Ukrajini, gledamo polako puzajući sistemom kuhane žabe, sve pomalo, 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 od Grubora slanja potpredsjednika vlade, dvije godine uzastopce da se ide klanjati u Grubore. Što hrvatska vojska niti je dobila naređenje, niti je politički vrh ili vojni vrh to planirao, niti je hrvatska vojska to izvršila. Andrej Plenković tamo šalje potpredsjednike vlade. Znate što je u toj knjizi od 650 stranica, ja sam je pročitao. Nema 91. godine. Knjiga kreće sa sarajevskim primirjem. Nešto se spominje Ovčara, u jednom dijelu se spominje Ovčara, ali ne zna se ni tko je to napravio, ni što je to napravio. Upotrebljavaju se u toj knjizi riječi ustaše, ustaše, ustaše. To je glavna riječ u toj knjizi. A znate s čim knjiga završava? Završava sa izdvojenim mišljenjem suca koji je bio za osuditi generala Antu Gotovinu i naše generale. S tim knjiga završava. Čisti srpski pamflet, plaćen hrvatskim novcem, novcem sviju vas, sviju građana. Na 650 stranica i prodaje se u Zagrebu, rekao sam, tiskano u Kragujevcu. To je to što nam Andrej Plenković pokušava proturati. To je taj vijenac Pupovčev gdje on ga hoće baciti. Ko ti brani, Milorade, dođe 18.11. i ti i Dragana Jeckov stanuje tamo 5 km, dođete svake godine u kolonu. Ko će vam što reći? Dođite na Ovčaru 20.11. Ko će vam što reći? Ali cirkus radit nećeš. Ja bih se